prekrasna djevojka, znači Ecija Ivušić, bit će u stvari voditeljica tih 5 dana, znači našeg projekta Gas ili ti garaž auto show. Ovo je najveća garaža u Hrvatskoj koja svojom površinom u stvari je veća od recimo površine Dinamovog stadiona, znači može u principu zaprimiti taj veliki, ono, veliku količinu sadržaja koju smo pripremili za tih 5 dana trajanja projekta. Sretna sam uvijek sudjelovati u novim projektima i eto, veselim se jako i vidjet ćemo, budite s nama od 22. do 26. Westgate.